našim emisijama do sada smo Hrvatski lovački savez pratili kroz njihova sportska natjecanja, akcije čišćenja i očuvanja okoliša. Međutim, kako je sportska televizija uvijek nazočna i na mjestima gdje je potrebna pomoć, nedavno smo pratili predstavnike Hrvatskog lovačkog saveza u obilasku potresom stradale Banovine, gdje su uručili donaciju od preko 1 milijun kuna za obnovu objekata kojim se koriste ne samo lovačke udruge, nego i cijela lokalna zajednica. Ja sam Đuro Deček, predsjednik Hrvatskog lovačkog saveza i mogu reći da smo danas ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji da obiđemo lovačke objekte koji su nastradali tijekom potresa. Trenutno se nalazimo u Majskoj Poljani, lovačkom domu Hrvatskog dragovoljca, koji je, po mojim saznanjima, najviše stradao. Danas smo također na sjednici izvršnog odbora donijeli odluku o dodjeli bespovratnih sredstava 1.050.000 kuna ukupno, od toga i za dragovoljac 100.000 kuna. I još 7, naravno, lovačkih domova, lovačkih udruga koje će popravljati svoje domove. Evo, nalazimo se ispred objekta lovačke kuće, lovačke udruge Hrvatski dragovoljac. To je objekt koji je za sad bio najbolje uređen, ali je i najviše nastradao, odnosno, drugim riječima, objekt koji se definitivno ruši do temelja. Objekt je bio priveden svoje svrsi u 10. mjesecu prošle godine, znači 2 mjeseca prije samog potresa, sa kompletnom unutarnjom vanjskom fasadom, sobama za lovce turiste, gdje je bilo 5 soba, znači centralnim grijanjem i uređeno sve po pravilu struke kako bi se objekt mogao koristiti za te namjene koje je. Nažalost, u potresu je nastradao do te mjere da ga treba definitivno rušiti. Novi projekt za objekt je cirka 1 milijun kuna, znači strašna sredstva koja u slučaju da ako država pomogne, to će biti u redu, ako ne, teško da će moći više lovci, jer su oni to gradili 10 godina. Objekt je inače bio nekad osnovna škola Majske Poljane, a onda je lovačka udruga Dragovoljac kupila objekt od grada i županije, jer je njihov bio njihov vlasništvo. Evo, vidjeli smo prije toga, bili smo u Petrinji kod lovačke udruge Fazan Petrinja i sve druge objekte nemamo vremena da se obiđu, ali isto su svi nastradili u samom potresu. Za iznimno sam sretan s vama ovdje, ovo je jedna od ljepših stvari koja mi se u zadnjih 4,5 mjeseca dogodila u Sisačko-moslavačkoj županiji. Prošli ste sad kroz Petrinju, vidjeli ste, a prošli ste i prije ste bili u Majskim Poljanama i dakle, mogli ste vidjeti sa čim se mi ovdje hrvamo i suočavamo. I hvala vam na ovoj aktivnosti koju ste danas organizirali. Jako je važno da naši kolege lovci iz Sisačko-moslavačke županije, tu moram naglasiti, počesto se zaboravi, stradao je i veći dio Zagrebačke županije i Karlovačke županije, tako da to je cijelo ovo pokupno, cijela ova Banovina, uz ono, nažalost, što je bilo u Zagrebu i dijelovima Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije. Stoga je jako važna ova inicijativa i iznimno sam sretan kad me je general prije neki dan nazvao, rekao sam svakako ću doći. Prvo, imali smo gotovo 3 mjeseca, koliko se to da, nekako kroz pokazatelje možda čovjek stekne najbolju sliku, znači nabaviti i pozicionirati gotovo 2.500 kontejnera i tih kamp mobilnih kućica, dovesti ih ovdje, organizirati distribuciju, postavljanje uz obiteljske kuće. Vidjeli ste da mogli ste odavde do Siska, od Petrinje, vidjeti 4 ili 5 kontejnerskih naselja, to su mali gradovi kontejnerski. Dovesti struju, riješiti pitanje vode, 100
Mladene, koliko točno trafostanica? 139 trafostanica smo stavili u zadnja 4 mjeseca. Mislim da to dovoljno govori. Prvo, veliki broj mjesta koji nisu imali struju i prijepu. Nisu imali ceste, nisu imali vodovod. A onda u potresu je stradao. Dva grada koja su najviše stradala su Petrinja i Glina. Nažalost, gotovo polovica grada Petrinje, i to povijesne jezgre, se mora ukloniti, a slična stvar je u Glini. I kad netko promatra, poglavito ukoliko prati naše medije koji baš nisu skloni nekakvim pozitivnim pomacima, ne može steći dojam dok ne vidite ovo. Evo, a ovako je svaki dan 4,5 mjeseca opet. I u Glini, i u Sisku, i u Kostajnici, i u Jasenovcu, i u Majuru, i da nabrađu. Bilo nam je važno omogućiti ljudima siguran krov nad glavom, i ono što je jako važno, a vi kao velika većina vas kao ratni zapovjednici znate o čemu govorim, zadržati ljude da ostanu živjeti ovdje. Jer najmanji problem je bio, mi smo na dan potresa imali ovdje 15 autobusa spremnih za ljude odvesti njih hotele rezervirane u Zagrebu i u Gorici i smjestiti u hotele. Ali cilj nam je bio čuvati ljude kod njihovih domova. Jer ljudi, pretežito je ovo područje gdje se ljudi bave privredom, imaju svoje imanje, imaju svoju stoku, imaju dakle, svoje domaćinstva. I to je bio cilj, dakle, zadržati te ljude i preživjeti tu zimu koja nije bila imala blaga ovo. Uz svakodnevne potrese koji su, evo, i protokola 48 sati su bila 3 ili 4 potresi, hladnoća i srušene kuće. Dakle, kombinacija koja baš nije zahvalna. No, uspješno smo nosili s time, odradili smo sve one prioritetne stvari, da ne govorim u kojoj mjeri je vlada dala potporu financijsku, 100 milijuna kuna isti dan na račun županije, a nakon toga, evo, odlukom vlade, niti za svibanj se ne plaća struja od strane domaćinstava, dakle, nema uopće obveze kućanstvo plaćanje struje, niti bilo kakvi autocesta, slobodan je prolaz. Dakle, toliko toga što smo učinili sa ciljem pomoći ljudima koji su ovdje stradali, stradali su, nažalost, strahovito u Domovinskom ratu i evo, ponovno su sad stradali. I zato smo mi ovdje i zato smo donijeli odluku da vlada oformi svoj stožer i ja kao potpredsjednik vlade zajedno sa 18 državnih tajnika iz svih resora svakodnevno u Petrinji imamo niz radnji, niz mjera, niz aktivnosti i ono što stavlja nakon ovih mjera koje smo do sad proveli, nakon uklanjanja objekata, 448 objekata ovakvi kao što ste mogli vidjeti u Petrinji, mi moramo ukloniti. A to je vrlo često, vrlo složeno, moramo poštivati pravo vlasništva, ustavno pravo, moramo prikupiti suglasnost i ljudi da suglasnost ukloni, a to je preduvjet za izgradnju. Započeli smo obnovu. Započeli smo prije 10 dana obnovu, naš središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje, potpisao je prvih 18 ugovora, odnosno 18 firmi je ušlo i do kraja sljedećeg tjedna raspisan je poziv za otprilike oko 3000 kuća. Cilj mi je do sljedeće sezone grijanja oko 20.000 kuća koje su oštećene osposobiti, popraviti dimnjake, krovišta, zabatne zidove i vratiti da poboljšaju ljudima da mogu useliti. Ona veća oštećenja ili novu izgradnju gdje je to nužno, naravno ne možemo u tom kratkom vremenskom periodu, ali je sigurno vlada neće ostaviti ovaj kraj ovdje kao što nećemo zanemariti ni jedno drugo područje Hrvatske. Što u tim okolnostima reći uz okolnosti pandemije koju imamo evo, godine i 3 mjeseca, pa potres Zagreb, pa potres ovdje, ali nemamo pravo predati se, nemamo pravo stati, imamo mandat, imamo obvezu, imamo povjerenje naroda i očekivanje naroda da se nosimo sa svim teškoćama i sa izazovima. I ponovno naglašavam, zato je važno svaka humanitarna
Svaka prijateljska gesta koja je usmjerena ciljano je dobro došla. Ovdje na ovom području se ovakvih sličnih akcija iskazalo jako puno i ja sam zahvalan svim dobrim ljudima, dakle od ciljanih koje dolaze pa gradimo škole, crkve, nažalost preko 40 crkava i kapelica je do te mjere oštećeni da se moraju graditi iznova. Dakle, i važno je to jer ipak kad smo tako frontalno raspoređeni, kad svako uzme dio tereta, stvari idu puno lakše i puno brže. Zato je, evo, a uloga lovaca kao populacije u društvu, snaga koju Hrvatski lovački savez ima kroz svoju mrežu županijskih organizacija, kroz svoja lovačka društva, kao lovac sam neizmjerno sretan i ponosan što sam član i što pripadam ovoj snažnoj populaciji ljudi. I zato vam dakle hvala što podržavate i vi ovdje stradala lovačka društva i lovačke domove. Što se tiče ovih drugih stvari, ja znam, u nekoliko navrata smo razgovarali o ovim problemima koji su izravno vezani za Ministarstvo poljoprivrede i za pitanja koja su vezana za lovački savez. Nažalost, evo ova 4,5 mjeseca zbog toga što sam ovdje, gotovo svakodnevno, pa uz to resor ministarstva i one obveze koje imamo u ministarstvu, ne stignem fizički koordinirati i pratiti sve, ali sam detaljno upoznat sa problemom i naći ćemo rješenje. Našli smo za sve probleme rješenja, do sad pa ćemo naći i za ovo. Naglašavam, svjesni važnosti, povijesnih vrijednosti i svega onoga što danas Hrvatski lovački savez znači u Republici Hrvatskoj, tako da naći ćemo rješenje i za to, kao što smo našli i za druge strane. Evo, da ne dužim, stvarno sam sretan danas, evo, nakon svih ovih aktivnosti koje provodimo svakodnevno, napokon sjesti na miru sa Hrvatskim lovačkim savezom, sa ključnim ljudima Hrvatskog lovačkog saveza iz cijele Hrvatske i nekoliko trenutaka provesti s vama onako baš u prijateljskom poznačaju. Hvala lijepo. Generali, hvala svima. Hvala ti lijepo. U organizaciji Hrvatskog veslačkog kluba Vukovar održana je druga regata Miljenka Finerela, te 17. regata Svetog Filipa i Jakova. U 22 utrke prijavljeno je ukupno 70 posada iz 7 klubova, iz Karlovca, Zagreba, Osijeka, Draža i domaćeg Vukovara. Posade domaćina osvojile su jednu zlatnu, 7 srebrnih i 3 brončane medalje. Ove godine uvjeti dozvoljavaju održavanje natjecanja na otvorenom, tako da smo se mi odlučili uz sve nužne epidemiološke mjere održati ovo natjecanje. Upisao sam se u 11. mjesecu 2015. godine i na ovogodišnjoj Vukovarskoj regati sam nastupio u dvije discipline, a to je dvojac i četverac bez. Veslanje sam upisao na nagovor prijatelja i jednostavno sam se to zaljubio u taj sport. Treniram u Hrvatskom veslačkom klubu Vukovar već 5. godinu, od 5. osnovne. Osvojio sam dosta nagrada i zadovoljan sam kako nas uče i treniraju. Ovo nam je druga regata ove godine, sad u četvercu. Veslao sam dvije discipline, dubl, skuli, četverac, rimen. I u obje sam postigao medalju, s tim sam zadovoljan. Na veslanje me nagovorio otac, nisam nikad očekivao da ću ga trenirati, ali na kraju sam prezadovoljan. Treniram veslanje 2,5 godine, bavim se ovim sportom zato što je zanimljiv i eto, svaki trening razvijam svoje tijelo. Počeo sam trenirati ovo zato što me brat nagovorio, rekao da je ovo vrlo dobar sport, ja sam ga poslušao i eto, drago mi je. Na ovoj regati sam veslao dvije discipline, dvojac bez i četverac bez. U obje discipline sam osvojio zlatnu medalju i eto, ponosan sam što sam mogao ostaviti pehar u klubu HVKV. Trenam veslanje već 6 godina,
I na ovaj sport me nagovorio brat zašto je on trenirao, a on je nažalost odustao, ali ga ja još uvijek treniram i vrlo sam zahvalan što me nagovorio da dođem i ja trenirati. Evo, ove godine smo imali dvije regate, jednu u Zagrebu i jednu u Vukovaru. U Zagrebu nije bilo medalja, ali bili smo, ja mislim, drugi. Ovdje u Vukovaru sam veslao dvije discipline, double school, gdje smo osvojili treće mjesto, što je jako dobar rezultat, i četverac Rimen, gdje smo osvojili prvo mjesto i ujedno i pehar hrvatskih branitelja ovog kluba. I jako sam zadovoljan kako je regata prošla i što treniram ovaj sport. Sve se više govori o automobilima koje voze sami, uz budno oko stručnjaka iz autoindustrije. Novinari sportske televizije isprobali su vožnju u takvom automobilu. Tom prilikom pitali smo kada će se sve vratiti na staro normalno. Povratka na normalno više neće biti, jer osim globalnih promjena koje su bile uzrokovane pandemijom, isto tako se i jako promijenila regulativa u EU, a i globalno vezano za emisije štetnih plinova. Autoindustrija, posebno u Europi, je pod jako velikim udarom. Od 1. siječnja ove godine stupili su na snagu i drugačije mjere za emisije CO2 i nekih drugih plinova. Stupio je na snagu puna Euro 6D norma, tako da koja je još dodatno podigla emisije CO2. Kao i ranije, limit za penalizaciju je 95 grama CO2 po kilometru, što znači da praktički nijedan proizvođač u ovom trenutku koji nema značajnu prodaju električnih vozila ne može izbjeći penalizaciju od 95 eura po gramu. I to bi sve skupa vodilo tome da se smanjuju količine, dižu se cijene vozila i vjerujem da za 2-3 godine uopće neće postojati auti ispod 100.000 kuna. Za električne automobile, pritom mislim na baterijske i plug-in hibridne, oni će vjerojatno nešto pojeftiniti, ali zbog specifične tehnologije ne mogu nikad toliko pojeftiniti koliko su klijenti kod nas, a i u Europi, navikli da bude početna cijena vozila, recimo od nekakvih 10.000 eura pa na više. Dakle, povratka na staro normalno nema. Ja očekujem da će tu biti jedan relativno dugačak prelazni period, posebno na siromašnim tržištima, u kojem djelomično se može reći da spada i Hrvatska. Znači, ljudi će sve više voziti i unositi rabljena vozila u Hrvatsku. Međutim, njima će isto tako porasti cijene, što je ono evidentno. Primjerice, vozila stara do godine dana, koje se znaju voziti iz Njemačke, su poskupila oko 15% u odnosu na prije dvije godine. Dizeli polako nestaju, mijenjuju se isto tako i potrošačke navike, ograničenja brzina su sve striktnija, tako da uskoro se mogu očekivati takozvani inteligentni limitatori koji će vam pratiti ograničenja brzine prema znakovima uz autocestu, a vjerojatno će doći prije ili kasnije do pune implementacije, tako da nećete moći ni isključiti takve sustave. Sve više će se razvijati razne vrste specifičnih usluga najma vozila, kratkoročnih, dugoročnih, takozvanih car sharinga, a očekujem da će doći do razvoja tržišta kategorije L7, takozvanih četverocikala, koji imaju nekakav limit do 15 kW, mogu razviti brzinu 70 ili 80 km na sat, ali koje ipak nisu osobna vozila, nego se tretiraju kao laki četverocikli. E sad, njihova cijena bi se mogla kretati tu negdje do 10.000 eura i očekujem da će oni u perspektivi zamijeniti male gradske automobile. Pa već danas imamo drugu razinu autonomne vožnje, to znači da vozilo automatski koči u slučaju opasnosti, upozorava na promjenu vozne trake,
kratkoročno može čak do 30 sekundi održavati voznu traku, ali tu još ima određenih nejasnoća regulatornog tipa, u smislu ko je odgovoran u slučaju da ipak dođe do sudara, da li je to proizvođač ili je to ipak vozač. Tako da autonomnu vožnju ipak ne očekujem, potpuno autonomnu vožnju u narednih 5 godina. Međutim, prvo će se vjerojatno uvesti neke kraće relacije u gradu, možda neki autonomni taksi, vjerojatno će u perspektivi tramvaj biti, oni bi prvi mogli biti autonomna vozila, a i bit ćemo svjedoci sve više takozvanih pomoćnih pješačkih sredstava, transporta, kao što su različite vrste romobila, elektrificiranih, odnosno električnih bicikla i sličnoga. Naprosto, sve više gradova u Europi će se zatvarati za promet motornim vozilima klasičnog tipa. Primjerice, u Parizu je to već stupa na snagu, zato neki proizvođači već i razvijaju aute koji idu do 45 km na sat u potpunosti na struju. I tu su već cijene 7-8 tisuća eura, tako nešto. Stojimo pokraj novog modela Mitsubishi Eclipse Crossa, ovaj puta u plug-in hibridnoj izvedbi. To je zapravo vozilo koje je u određenoj mjeri redizajnirano u odnosu na ovaj prethodni model sa turbobenzinskim motorom. Razlike nisu prevelike, ali je cijelo vozilo produženo za 14 cm. Tehnološki je vrlo blizak Outlanderu plug-in hibridu koji je na tržištu već 7-8 godina. Ima nešto unaprijeđenu bateriju i benzinski motor koji je optimiziran za nižu potrošnju, jer radi isključivo u takozvanom Atkinsonovom ciklusu. Cijene se kreću od 280 pa do 350 tisuća kuna, s tim da je ova početna oprema ima relativno visoku razinu opreme i pogon na sva 4 kotača, dok ovaj za 350 tisuća kuna ima praktički sve što je danas dostupno na tržištu od sigurnosnih postavki. Za ta vozila, eto, od idućeg mjeseca će biti dostupni i poticaj u visini od 40 tisuća kuna. Pa koga zanima takav tip vozila, može se javiti nekom od ovlaštenih distributera Mitsubishi vozila. I ove godine po pravilima fonda zapravo trgovci apliciraju u ime klijenata za poticaj kod prodaje vozila. Profesor sam na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija u Osijeku. Radio sam i živio 15 godina u Njemačkoj. U Njemačkoj sam i pripremao doktorat na Fraunhofer institutu za solarnu energiju i po povratku sam doktorirao na Fakultetu elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Ja sam se bavio atletikom nekada. Naša škola je bila poznata po peharima i po priznanjima diljem bivše Jugoslavije kada smo se bavili atletikom. I naravno iz te atletike, kao i sva djeca, najjednostavnije je u početku u osnovnoj školi i srednjoj školi se baviti nogometom. Ja sam sa 14 godina imao specijalistički pregled za nogometni klub, sam igrao veliki nogomet. I kroz godinu dana, odnosno dvije, navršit ću 50 godina igranja aktivnog velikog nogometa. I u Njemačkoj sam igrao nogomet. Od sportova, dakle, atletika, trčanje i nogomet su moji sportovi koji su od prvih dana bili nekako meni prihvatljivi i bili su na otvorenome. I dan danas, dakle, sada u 60. godini još uvijek igram veliki nogomet. Za nogometni klub Ivanjska Šimići, to je naš jedan veteranski nogometni klub u Zagrebačkoj nogometnoj lizi veterana i bili smo čak prvaci druge lige, ušli smo u prvu ligu prije
desetak godina, sada smo u drugoj lizi i ponedjeljkom aktivno kolege, tu ima dosta profesora, nastavnika koji radimo preko cijelog dana za kompjuterom, za računalom i onda sportom, ali nije sportom samo baviti i odigrati utakmicu. Ja tjedno tri puta po 45 minuta ovdje na obližnjem nogometnom terenu NK Špansko lagano po desetak krugova otrčim oko velikoga nogometnog terena, zato što je kondicija, nakon toga kad se čovjek istušira, on je nekako sve svoje dnevne probleme, stresove na taj način sa vodom otklonio. I dok sam i studirao, dakle, kad sam završavao magisterij u Zagrebu na fakultetu strojarstva i dvogradnje i nakon toga na ekonomiji, ja sam znao u danu sat treba napraviti pauzu kada vježbate matematiku ili neke druge predmete, da sat vremena malo otrčite, odvježbate, vratite se, istuširate se, vi ste novi, sve vam lakše ide i rješavate neke složene probleme jednostavnije u odnosu na onog ko se ne bavi sportom. Dakle, sport je bitna karakteristika i osobina svakog pojedinca koji se bavi i znanstveno i saživačkim radom.